Ekipa, lijepi pozdrav. Danas pojačavamo naše zagrijavanje, trčimo 2 do 4 km. Nakon toga vježbe i stezanje i razgibavanje, a za glavni dio treninga tempo dionice. Dionice zapravo trčimo tempom koji predviđamo da ćemo trčati samu utrku. Prvu dionicu čine 2 km, drugu kilometar, a treću 500 metara. Svaku dionicu pokušajte otrčati maksimalnim tempom, a između svake dionice pauza je 3 minute. Nakon tempo dionica slijedi lagano rastrčavanje 1 do 2 km. Opustite svoje tijelo i stegnite mišiće jer radili ste odličan trening.